Pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Fit Pointa u kojoj ćemo malo pojasniti što znači prigristi nešto i nesvjesno grickanje. Dogodi li se i vama da prečesto idete u kuhinju potražiti mali međuobrok? Ovdje ulovite komadić čokolade, žličicu maslaca od kikirikija ili jednostavno pojedete neki komad peciva i onda se pitate zašto ne mršavite. Budite mirni, događa se svima, ali danas ćemo razgovarati o nekoliko jednostavnih načina koji će vam pomoći da kontrolirate hranu, lakše izgubite kilograme i držite se zdravih prehrambenih navika. Ljudi se često žale da gotovo ništa ne jedu i još uvijek ne mogu smršaviti. Legenda kaže da je čak moguće ne pojesti svježi kruh ili jednostavno pogledati croissant i odmah dobiti kilogram. Međutim, znamo kako funkcioniraju unos i potrošnja energije. Grickanje i nepromišljeno jedenje dovodi do povećanja unosa energije, što se može odraziti na debljanju ili frustraciji zbog nemogućnosti gubitka kilograma. Prema znanstvenicima, svatko od nas donijet će više od 200 odluka vezanih uz hranu tijekom dana. Znate li što je tu najzanimljivije? Da smo svjesni samo djelića tih odluka, a ostalo se nekako odvija u načinu rada autopilota i naših navika. Svi imamo svoje navike povezane s hranom. Priznajmo, ovo su vrlo ugodne navike. Također zbog činjenice da dobra hrana stimulira središte nagrada u mozgu koje oslobađa dopamin i zbog toga se osjećamo dobro i zadovoljno. Zato povremeni desert, komadić čokolade s kavom ili zdjelica orašastih plodova tijekom gledanja televizije brzo postane uobičajena navika o kojoj nakon nekog vremena ne morate ni razmišljati i to radite nekako automatski. Čak i ako pokušavate kontrolirati unos energije, kockica čokolade, komad peciva s izvrsnim domaćim humusom, keksi, veća porcija orašastih plodova i kušanje hrane prilikom kuhanja mogu poremetiti vaš unos energije te dodati neprimjetno stotine kalorija u vaš dnevni unos. Taj svakodnevni višak kalorija može značiti pomicanje na sljedeću rupicu na vašem remenu ili frustraciju zbog toga što s vremenom ne možete izgubiti kilograme. Što je nesvjesno grickanje kao takvo? Dosadnijom definicijom možete ga opisati kao neplanirano i opetovano jedenje između glavnih obroka. Sa zabavnije točke gledišta, ovo je u osnovi sve što ste uz glavna jela i međuobrok uspjeli pod navodnike uloviti u kuhinji ili ostavi. Da, ako jedete povrće i voće na ovaj način, vjerojatno vam to ne predstavlja nikakav problem. Međutim, usuđujem se reći da to kod većine vas nije slučaj. Pogledajmo nekoliko jednostavnih načina na koje se možete boriti protiv nesvjesnog grickanja i ukloniti ga iz svog načina života. Jeste li se ikad zapitali zašto stojite ispred hladnjaka ili tražite nešto za jelo? Dajte si priliku i možda jednu od onih nesvjesnih odluka o hrani preuzmete iz ruku autopilota. Duboko udahnite i pokušajte razmisliti zašto želite prigristi nešto fino. Jeste li doista gladni ili jednostavno imate želju za nečim slatkim? Možete uštediti puno kalorija ako pojedete samo nekoliko komada bobičastog ili drugog voća, jedno pakiranje grožđa držite u zamrzivaču, a kad dobijete želju za slatkim, imajte na umu da vas u zamrzivaču čeka osvježavajuća slastica sa minimalnom količinom kalorija. Da li vam je dosadno? Ako provodite puno vremena kod kuće, možete iskusiti duge periode dosade. Međutim, traženje distrakcija u hrani samo je način da se poveća opseg tijela. Pokušajte napraviti nešto za što prije niste imali vremena, a oduvijek ste željeli naučiti. Na primjer, što je s učenjem novog stranog jezika, stjecanjem vještina u računalnim programima ili s područja koje vas je oduvijek zanimalo. Postoji puno mogućnosti, ključno je ne davati priliku dosadi. Da li ste uzrujani zbog nekoga, bijesni zbog nečega ili se suočavate sa kroničnim stresom? Nažalost, jedenje zbog emocija jedno je od najčešćih rješenja za suočavanje s njima.
Nažalost, djeluje samo kratko vrijeme i na dnu posude za sladoled nećete pronaći rješenje za nesretne životne događaje. Stresa se ne možete riješiti ni s pločicom čokolade ili bocom vina prije spavanja. Sama činjenica da možete pronaći pokretač kompulzivne želje za nečim finim daje vam moćno oružje samospoznaje. Umjesto da jedete zbog tih emocija, pokušajte vježbati tako da se oslobodite emocionalnog naboja. Također možete isprobati neki oblik meditacije ili terapije hladnim tušem. Jeste li u okruženju koje je povezano sa hranom? U određenim okruženjima ili situacijama možete osjećati glad, čak i ako niste posebno gladni. Hranu možete povezati s primjerice putovanjem automobilom, vlakom ili dok kuhate kavu i odmarate na kauču. Promatrajte se svaki put kada vam se dogodi nešto slično, budite pametni i budite svjesni toga. Čineći to, možete postupno svjesno razbiti ovu nezdravu naviku i vratiti kontrolu nad situacijom. Ako ste žena u određenom dijelu ciklusa, priroda ponekad može biti prilično nepravedna prema vama, a zbog redovitih hormonalnih promjena u ženskom tijelu progoni vas i žudnja za slatkom i masnom hranom. Konkretno, krive su više razine progesterona i niže razine estrogena. Primjećujete li i vi da jedete više hrane kada ispred sebe ne vidite prazne zdjele ili tanjure? Prazno posuđe podsjeća vas na to koliko ste već pojeli, a može funkcionirati poput crvenog svjetla na semaforu kad možete reći dosta. Iako su XXL paketi raznih poslastica sve rašireniji u trgovinama, ne morate ih odmah kupiti samo zato što su povoljniji. Što će se dogoditi sa gigantskim pakiranjem čokolade, čipsa ili orašastih plodova pohranjenim u vašoj smočnici? Završit će za nekoliko dana zabilježeni u vašoj online aplikaciji kalkulatora prehrane koja svijetli crveno jer ste premašili unos energije. Ove slastice imaju veliku količinu energije u malom vremenu, a upravo je to razlog zašto vaš unos energije stalno svijetli crveno. Budite iskreni koliko ste se puta uhvatili dok jedete čitav XXL paket čipsa gledajući televiziju. Kada kupujete takvu hranu, uvijek razmislite je li vam uopće potrebno posegnuti za što manjom ambalažom. Vjerovatno ćete tijekom gledanja televizije potrošiti puno manje energije. Za čime najčešće posežete u hladnjaku? Pa definitivno za onom stvari koju vidite prvu. Hrana koja je u razini očiju najvidljivija je i najčešće posežete za njom. Ili imate kod kuće na vidljivom mjestu zdjelicu, slatkiša ili slanih delicija. Tada vjerovatno morate biti čvrst karakter kako ne biste prečesto posezali za tim. Što se može učiniti u vezi toga? Stavite povrće, voće ili konzerve na police u visinu očiju u hladnjak. Što se tiče kuhinje i dnevnog boravka, sakrite sve slastice s vidljivih mjesta u dubinu ili ih dajte nekome. Nećete se suočiti s takvom napašću da se počastite nečim finim, pa barem ih nemojte kupovati u velikim količinama za lošija vremena. Ako znate da ste u stanju pojesti pakiranje keksa od 200 grama u tren oka, kupite najmanje moguće pakiranje. U idealnom slučaju, naravno, uopće ih nemojte kupovati, ali s druge strane, svi smo samo ljudi, zar ne? Zamišljanje i poznavanje energetske vrijednosti hrane još je jedan učinkovit alat koji će vam pomoći da steknete kontrolu. Sasvim je dobro ako barem približno znate svoj optimalni dnevni unos energije, pa lako možete usporediti što je za vas bolje. Što vas više zasićuje i zadovoljava. Kad smo već kod tih keksa, 5 prosječnih komada sadrži oko 500 kalorija, što je otprilike energetska vrijednost poštenog ručka ili večere. Što će vas više zasititi i zadovoljiti, da li je to kompleksni obrok ili nekoliko komada keksa? Znate li što morate učiniti da sagorite 500 kalorija dobivenih u prosjeku od 5 komada keksa? Vrijednosti u nastavku su prosječne i odnose se na muškarca od 80 kg i ženu od 65 kg. Trčanje brzinom 8 km na sat, 45 minuta za muškarce i 55 minuta za žene,
prosječnom brzinom od 6,5 km na sat, 75 minuta za muškarce i 92 minute za žene. Bicikliranje brzinom od oko 20 km na sat, 47 minuta za muškarce i 58 minuta za žene. Trening u teretani cijelog tijela 57 minuta za muškarce te 71 minutu za žene. Kada zamislite koliko biste se dugo trebali baviti sportom da biste sagorili dodatnu energiju iz keksa, vjerojatno ćete izgubiti apetit. Što više preskačete obroke i kod njih nemate ni trunke reda, to više dobivate želju za slatkim, grickanjem i večernjim izletima do hladnjaka. Tijekom dana jedite onoliko obroka koliko želite, možete krenuti od 3 veća obroka nadopunjena grickalicama po potrebi, no ne biste trebali zaboraviti na zdrav režim pijenja. Odrasla osoba treba dnevno piti oko 30 do 45 ml tekućine po kilogramu tjelesne težine u obliku vode. Pa ako vježbate, unos tekućine trebao bi biti još veći, pogotovo ako se više znojite. Jedete li ikad ručak dok gledate novosti na društvenim mrežama ili večerate ispred televizora? Tada biste trebali znati da ako se posvetite u potpunosti hrani i ne usmjerite pažnju na nešto sasvim drugo, jedete brže, više, pa čak se i osjećate manje sito. Nije važno radite li dok jedete, gledate televiziju ili pregledavate društvene mreže na telefonu. Usmjeravate pažnju drugdje što rezultira prejedenjem. Kad jedete, samo jedite. Kad radite, samo radite. Obratite punu pažnju na aktivnost koja trenutno ima najveći prioritet. Obavljanje više zadataka odjednom u kombinaciji sa hranom donijet će više problema nego koristi. Obratite punu pažnju na hranu, osjetite njezin okus, miris, teksturu i jedite svim svojim osjetilima. Nakon obroka osjećat ćete se zadovoljnije, pa evo, jeste li ikada navikli pojesti cijelo pakiranje keksa ili čokolade, čak i ako ste prvotno željeli samo jedan zalogaj. Ali prvi zalogaj je uvijek najbolji. To je zato što će vaši pupoljci prepoznati novi doživljaj okusa na koji će se prebrzo naviknuti, a sljedeći neće donijeti toliko zadovoljstvo kao prvi. Ako imate dovoljno jaku volju da zaista uzmete samo jedan zalogaj, pobijedili ste. Ako to ne možete, vrijeme je da zbunite okusne pupoljke. Pokušajte zagristi u komad povrća ili oprati zube nakon prvog zagriza u keks. Želite li i dalje gristi čokoladni keks sa mirisom paste od mentola u ustima? Većina nas se trudi skuhati potpuno savršen obrok kako bih svima mogli pokazati da znamo jako dobro kuhati. Rezultat je stalno probavanje i dodavanje začina u hranu dok ne bude savršeni okus. Zbog toga možete pojesti i cijelu porciju. Degustiranje umaka, tjestenine ili dodavanje okusa u azijsku hranu zajedno čine stotine kalorija i na ovaj diskretan način gotovo nesvjesno možete prokrijumčariti tu količinu u svoje tijelo. Stoga ga radije isprobajte malim žličicama. Sama svijest o tome kako se kalorije tijekom kuhanja mogu neprimjetno uvući u naš unos energije natjerat će vas da obratite pažnju na to i razmislite o tome te uklonite te kalorije koje neovlašteno ulaze. Možda se pitate zašto biste trebali voditi dnevnik i bilježiti unos hrane u njega, no za većinu vas bit će veliko iznenađenje što pojedete tijekom dana. Ako kod svakog obroka, izvan planiranog, i dalje bilježite zašto ste pojeli pola čokolade, cijelu picu, popili bocu vina, s emocijama možete raditi na sasvim drugoj razini. Stoga će vam tako biti lakše pronaći okidače vašeg emocionalnog prejedenja. Zahvaljujući tome, možete s njima bolje surađivati, biti ih svjesni. Jedete li više kada ste pod stresom ili kada ste bijesni? Pokušajte se baviti sportom i ispuhati se na taj način. Nakon nekog vremena analizirajte svoj dnevnik i možda ćete otkriti da je redoviti croissant s kapućinom ili večernja čaša vina samo navika na kojoj možete poraditi i riješiti je se. Možda ste svakog četvrtka nakon salate od povrća za ručak gladni nakon pola sata i žudite za nečim finim. Rješenje?
Pojedite cjelovit obrok s puno hranjivih sastojaka i nemojte se oslanjati na salatu pripremljenu na 1000 načina. Dragi gledatelji, to je sve od današnjeg Fit Pointa. Nadam se da ste saznali gomilu novih informacija i ideja kako raditi na poboljšanju svog načina života, riješiti se grickanja, nesvjesnog jedenja i kontrolirati svoje prehrambene navike. Zapamtite, hrana je vaš prijatelj, a ne neprijatelj. Ako imate i neke savjete koje nismo spomenuli, ne ustručavajte se podijeliti ih u komentarima. Vidimo se u narednom dijelu Fitness Pointa, ostanite zdravi!